Dobar dan i dobrodošli na još jedno predavanje iz oblikovnih obrazaca. Tema ovog predavanja je oblikovni obrazac proksi. U priču o oblikovnom obrazcu proksi krenut ću iz slajdova, ali ne od početka, nego negdje iz sredine slajdova. Naime, ono što mi je interesantno je ovaj ovdje strukturni diagram koji ilustrira o kojoj se si situaciji zapravo radi znači klijent kojeg imamo ovdje želi koristiti komponente koje se ovdje nazivaju subjekti preko reference na ajmo reći evo nekakvo apstraktno sučelje koje modelira dotičnog subjekta taj subjekt nudi odgovarajuću operaciju i imamo izvedenog, izvedenog stvarnog subjekta koji nudi odgovarajuće implementacije E sad, prilikom stvaranja objekta sa kojim će raditi ovaj klijent, nekad ćemo biti u situaciji da nam je interesantno klijentu ne predati objekt koji ćemo dobiti ono pozivom operatora new real subject, nego poslati referencu na primjerak jednog drugog razreda i taj razred ćemo zvati proxy ili zamjenski objekt koji primijetite iz ovog strukturnog diagrama također nasljeđuje isto ovo sučelje, tako da njegove objekte, znači objekte koji su primjerci razreda proksi, možemo predavati klijentu i klijent može transparentno raditi sa njima, a prilikom poziva odgovarajućih metoda, nad tim zamjenskim objektom, zamjenski objekt će imati referencu na primjerak ovog stvarnog subjekta i nad njim će pozivati izvođenje tih operacija. E sad ovako, no prvo biste se mogli pitati, ok čekaj. Pa zašto klient onda ne bi izravno pozivao operacije nad stvarnim subjektom? Zašto uvoditi ovaj jedan jedan stupanj indirekcije? Naime, klijent, znači njemu ćemo podvaliti primjerak zamjenskog objekta. Klient će nad tim zamjenskim objektom de facto pozivati odgovarajuće operacije, a onda će zamjenski objekt te operacije dalje delegirati ovom stvarnom. Subjektu. Znači, očito imamo imamo jedan korak više u toj čitavoj priči. Zašto bismo to htjeli i koji su scenariji u kojima nam to može biti uh, interesantno. Pa evo na ovom slajdu navedeno je nekoliko primjera koje možemo prodiskutirati prije nego što zavirimo u konkretan programski kod. Znači, jedna mogućnost je da se nalazimo u situaciji gdje pišemo programski sustav u kojem naš klijent, a klijent je neka metoda unutar tog programskog sustava, želi pozivati operacije nad objektom, međutim naše računalo recimo nema dovoljnu procesnu moć ili, ili da pače nema potrebne podatke kako bi se navedena operacija izvela. E sad, što u takvoj situaciji možemo napraviti? Pa u takvoj situaciji našem klijentu možemo podvaliti jednu implementaciju i to će biti ovaj zamjenski objekt koji primijetite jeste razred koji nasljeđuje ovo ovdje sučelje ili ovaj razred subjekt, tako da klijent može raditi sa njim, a koji će prilikom pozivanja svake od operacija koju podržava primjerice uspostaviti TCP konekciju do nekog udaljenog poslužitelja na kojem se nalazi implementacija ovog stvarnog subjekta, Putem mreže će serijalizirati i poslati parametre, stvarni subjekt će na udaljenom računalu uh, izračunati uh, traženu operaciju, obaviti sve što je potrebno, Serijalizirati rezultate, mrežom ih vratiti natrag, naš zamjenski objekt će to primiti, deserializirati i rezultat vratiti klijentu. Primijetite što smo ovime dobili. Dobili smo jednu fantastičnu mogućnost da programski sustav sad možemo konfigurirati tako da ako se nalazimo na nekakvom recimo malo jačem računalu, Našem klijentu možemo doista slati reference na stvarnog subjekta, a ako se nalazimo na malo slabijem računalu, našem klijentu možemo slati reference na zamjenske objekte koji će sve potrebno rješavati putem mreže, komunicirati sa udaljenim objektom koji se nalazi u čak u nekom drugom adresnom prostoru, na nekom drugom računalu, taj objekt će odraditi sve što treba, vratiti našem zamjenskom objektu rezultate i naš zamjenski objekt će rezultate isporučiti klijentu potpuno transparentno i bez da je klijent svjestan što mu se zapravo događa. Drugi primjer, recimo virtualni proksi, odnosno druga vrsta zamjenskih objekata su virtualni zamjenski objekti. E sad, koja je njihova ideja? Pa nekad, je stvaranje ovih stvarnih subjekata vremenski zahtjevno. A, mogu trošiti puno memorije. I možemo se nalaziti u situaciji da nam doista stvaranje ovog konkretnog objekta možda nije potrebno, odnosno htjeli bismo ga odgoditi do trenutka kad je klijent stvarno zatražio neku operaciju nad tim stvarnim uh, subjektom. I tek tada bismo htjeli osigurati da se stvarni objekt stvori, što će naravno, uh, košta će nas vremenskih penala, morat ćemo se čekati da se to dogodi, ali uh, ako klijent nikada ne komunicira sa tim stvarnim subjektom, onda taj trošak nikada nećemo niti platiti. E u takvom jednom scenariju pričamo o virtualnim proksijima gdje ćemo klijentu poslati proksi koji će inicijalno imati ovu referencu, znači ovo što je prikazano ovdje kao real subject, kao nul referencu. Dakle, ovog objekta fizički neće biti, ali će naš uh, proksi imati recept, odnosno znače uh, koji konkretno primjerak razreda, odnosno kojeg razreda, treba stvoriti u trenutku kada klijent zatraži da se provede konkretna operacija i tek kad klijent nad našim zamjenskim objektom pozove odgovarajuću operaciju zamjenski objekt će provjeriti je li stvorio stvarnog subjekta ako je samo će dalje delegirati da odradi tu operaciju ako nije krenut će u njegovo stvaranje i, je, i zapamtit, naravno tu referencu jednom kad se taj stvarni subjekt stvori delegirat će mu uh, ovu u operaciju na izvođenje. Sljedeća vrsta zamjenskih objekata su sigurnosni zamjenski objekti, sigurnosni proksi. Oni pak omogućavaju recimo da se pozivi samo odabranih klijenata doista prosljeđuju do stvarnog subjekta. Znači, oni mogu provoditi određenu sigurnosnu politiku. I sad na temelju čega, recimo u nekom konkretnom programskom jeziku ta sigurnosna politika bi mogla biti definirana na razini dretve koja poziva tu operaciju, to je na temelju nekih drugih parametara koji bi se mogli konfigurirati u samom zamjenskom objektu. Recimo jedna mogućnost mogli bismo konfigurirati zamjenski objekt tako da dozvoljava prosljeđivanje operacije stvarnom subjektu samo unutar nekog. Vremenskog intervala, a izvan tog vremenskog intervala ne dozvoljava komunikaciju sa stvarnim subjektom. Ok, sad kad imamo nekakvu generalnu ideju za što bismo mogli koristiti uh, zamjenske objekte a evo ovdje još nekoliko navedenih ideja za keširanje uh, sinkronizacijski zamjenski objekti kad je stvarni subjekt više dretveno nesiguran pa onda napravimo sinkronizacijski ili sinkronizirajući zamjenski objekt preko kojeg će klijent obavljati svoje pozive, a onda taj zamjenski objekt sinkronizira pristup stvarnom subjektu i ne dozvoljava da se u istom trenutku više od jedne operacije, odnosno više od jedne dretve, delegira stvarnom subjektu. Podstrukturni zamjenski objekti, Evo recimo kao primjer, zamislite da imate uh, matricu koja može imati određen broj redaka i stupaca i želite napraviti jedan zamjenski objekt koji promatra tu matricu, ali klijentu nudi samo jednu, jedan, jednu podmatricu, jedan dio te matrice. Takav proksi će se klijentu i dalje predstavljati kao matrica, znači on će implementirati ili nasljeđivati, ovisno kako je rješena ova stvar. Uh, isto ovo sučelje, su ako pričamo o implementiranju ili naslijediti isti ovaj razred. Međutim, kad klijent kaže daj mi element koji je u tom redku i tom stupcu, zamjenski objekt će proračunat u kojem je to redku i stupcu u stvarnoj onoj velikoj matrici na koju gleda i dohvatiti odgovarajući objekt. Uh, podstrukturni zamjenski objekti bi mogli čak i modificirati tipove, znači ne moramo se držati doslovno ovog ovdje strukturnog diagrama, naime mogli bismo imati recimo jedan proksi koji promatra matricu i korisniku nudi odgovarajući redak te matrice ili odgovarajući stupac te matrice, ali budući da se radi o jednom redku ili jednom stupcu, taj bi mogao čak predstaviti kroz učelje vektora. Pa na taj način bismo mogli matricu gledati kao niz vektor redaka ili kao niz vektor stupaca. Evo, sad kad imamo znači, nekakvu generalnu ideju za što bismo mogli koristiti zamjenske objekte, prije nego što prođemo kroz ostatak ove prezentacije, odnosno prije nego što se vratimo na početak pa onda prođemo kroz ostatak prezentacije, ajmo pogledat nekoliko primjera. Pripremio sam ovdje uh, novi projekt, znači uh, projekt proxy, koji će ilustrirati nekoliko karakterističnih primjena ovog oblikovnog obrasca. Recimo, prvi primjer će biti ilustracija jednog mehanizma koji se zove Copy on Write. Dakle, ideja je da imamo uh, objekte, da te objekte možemo duplicirati bez da platimo stvarni utrošak memorije za dupliciranje, tako dugo dok to nije doista potrebno. Evo pokazat ću o čemu se radi. Definirano je sučelje i vektor. Znači, i to sučelje kaže, ok, ako sam ja vektor, onda me možeš pitati da ti isporučim element na nekoj poziciji, znači nulti element vektora, prvi element vektora, drugi element vektora. E, možda bi imalo smisla ovdje imati i metodu e, get dimension, da znamo koliko opće elemenata ima taj vektor, ali za potrebe ovog primjera nije, nije važno. Uh, imamo metodu set element koja onda kaže koji element želimo postaviti na koju vrijednost i um, ova metoda, primijetite, napisana je na jedan karakterističan način da nam ponovo vraća referencu na i vektor. Što će vratiti? Vratit će implementacijski, interno, završit će sa return this, dakle vratit će referencu na taj isti objekt nad kojim je pozvana i ova metoda set element. A što će nam to omogućiti? To će nam omogućiti ono ulančavanje poziva. Da dakle, ako imamo recimo um, i vektor v jednako nešto i onda kažemo v točka set element nulti na vrijednost 7, pa nastavimo samo dalje sa točka set element prvi na vrijednost 8, pa nastavimo dalje samo točka set element drugi na vrijednost 9, tako dalje. I konačno, posljednja metoda, i zbog nje zapravo pričamo ovu čitavu priču, je metoda duplicate. Dakle, zadaća metode duplicate jeste vratiti nam, Ha, konceptualno, novi vektor. Znači, novi vektor koji je nezavisan, sa, nezavisan od originalnog vektora i koji bi nam mogao omogućiti da kad nad njim pozivamo set element, da se više ne mijenjaju elementi postojećeg vektora koji smo duplicirali, nego da su ta dva vektora međusobno razdvojena. E sad, demonstracijski, ono sam, ajmo za početak ovako, implementacija. Dakle, jedna konkretna implementacija tog vektora, evo ga ovdje. Znači, radi se o razredu vektor koji implementira sučelje i vektor i sve elemente čuva u polju dublova. U konstruktoru, ovdje inicijalno sam sistem outprintlo na ovo stvari, malo da, da se vidi čisto redoslijed izvođenja, ali sad nam trenutno nije, nije relevantno za ovo razmatranje. Znači imamo uh, privatni defaultni konstruktor, imamo javni konstruktor koji prima dimenzionalnost vektora i onda alocira znači, odgovarajuću polje dublova zadane dimenzionalnosti. Imamo metode set Element Get Element koje operiraju na tim poljem. Znači, set element na indeks toj poziciji upiše vrijednost i kao što sam najavio, završi sa return this, get element, dohvati index ti element iz ovog polja elementi i vrati. I sad, dajmo pogledat što radi Metoda duplicate, dakle, evo je ovdje. Znači, metoda duplicate kaže, ok, budući da sam ja primjerak razreda vektor, znači, tu smo u razredu vektor, onda ću stvoriti jedan novi primjerak razreda vektor, znači, vektor aderjenju vektor, i sad primijetite ovdje pozivam onaj privatni gore konstruktor, koji smo malo prije pokazali, kako bih stvorio novi primjerak razreda vektor, i zatim, budući da taj vektor, odnosno njegovi elementi i ovaj trenutni vektor, odnosno njegovi elementi, moraju biti nezavisni, što radim? Pa other.elements postavljam na arrays.copyoff. Dakle, tražim da se ovo polje iskopira. Znači, ovo je zapravo sintaksna pokrata samo za uh, programski kod koji bi rekao polje other elements je new double polje od elements.len i onda for petlja trčalica koja bi trčala po svim elementima i element po element kopirala iz uh, ovog postojećeg polja elementa u novo alocirano polje elementa. Znači, da ne moramo to sve raditi, of će to napraviti za nas, vratit će nam referencu na to novo polje i to ćemo upisati kao Polje elementa ovog novo alociranog vektora i onda njega vraćamo. E sad demonstracijski primjer, znači vektor tester. Ajmo vidjeti što ovdje radimo. Uh, imamo metodu main i u metodi main, pazite, stvaramo jedan uh, novi vektor koji ima ni više ni manje nego milijun elemenata. Dakle, i to onaj binarni milijun, jel? 1024 puta 1024, kilo puta kilo. Uh, za to pozivamo metodu new vector i pokazat ću vam je ovdje. Znači, ovo ćemo samo zamijeniti ovako, da imam jedno mjesto na kojem mogu modificirati što se događa. Znači, ova metoda new vector će lijepo vratiti return new vektor, znači zadane dimenzionalnosti. I tu ćemo završiti onda u ovom našem konstruktoru koji će alocirati polje od milijun elemenata. Evo ga. I sad kad god nad tim vektorom pozovemo metodu duplicate, gledajte što se događa. Alocira se polje od novih milijun elemenata, pa novi duplicate polje od novih milijun elemenata. E sad što radimo? Koji je scenarij i zašto ovo sve pričamo? Nalazimo se u jednom programu koji stvara veliku količinu ovakvih vektora ta velika količina, ovdje trenutno znači 20 kopija takvih vektora, znači u to polje dodaje ovaj vektor v i zatim u for petlji zove duplicate, znači stvara novu kopiju i onda primijetite u 10% slučajeva, po prijelici evo ga tu smo, znači u 10% slučajeva ako je i modulo 10 ekvivalentno 1, a to će se dogoditi u 10% slučajeva, onda nad tom novom kopijom element na poziciji 25 postavljamo na vrijednost 1 plus i, pa puta 2. Znači radimo nekakvu modifikaciju u tom polju, inače ove, le, ove vektore ne, ne, ne diramo, znači ne, ne mijenjamo ih. I taj novo stvoreni vektor isto tako dodajemo u ovu listu. Što me zanima? Pa zanima me okay, koliko će vremena to trajati. I sad, sigurno ćete se složiti sa mnom, a, ako kažem da, ok, budući da svaki puta kada pozovem duplicate, stvara se, odnosno alocira se novih milijuna elemenata koje je potrebno sve iskopirati iz onog originalnog polja u novo polje, onda će vrijeme izvođenja ovog koda svakako biti proporcionalno vremenu kopiranja tih polja, dakle alokacije milijuna elemenata i kopiranja milijuna elemenata. Ali primijetite da mi u svim kopijama nismo mijenjali elemente. I sad se postavlja pitanje, bismo li mogli ovaj problem riješiti na takav način da klijentu iz ove metode nju vektor ne vratimo izravno primjerak razreda vektor, kao što je to trenutno ovdje bio slučaj, nego da vratimo neki zamjenski objekt. I onda da taj zamjenski objekt, ako nikad nad njim ne pozovemo metodu set element, ne zatraži uopće kopiranje onog polja elemenata, nego koristi isto polje elemenata kao i element, kao i vektor koji je zapravo bio Dupliciran. A tek ako korisnik pozove metodu Set Element, i pazite, zato je bitno da ovo ide kroz zamjenski objekt. Znači, ovo će tada biti pozvano nad zamjenskim objektom. E, taj zamjenski objekt može e, shvatiti da korisnik pokušava promijeniti element koji se nalazi pohranjen u onom internom polju i onda kaže, ok, sad čekaj, to više ne smijem dopustiti, osim ako ja nisam jedini vlasnik tog polja. Ako sam ja jedini vlasnik tog polja, dakle, ako ne postoji još neki zamjenski objekt koji gleda na isti vektor, onda nema nikakvih problema. Dakle, onda mogu direktno pristupiti originalnom vektoru i u njemu napraviti modifikaciju. Međutim, ako više zamjenskih objekata gleda isti stvarni vektor, E, u tom scenariju kad nad jednim od zamjenskih objekata pozovemo metodu setElement, on to ne smije delegirati onom stvarnom vektoru dakle originalnom vektoru jer ako taj napravi tu promjenu u svom internom polju a onda i oni ostali zamjenski objekti koji gledaju na taj isti stvarni vektor vidjet će tu promjenu a to nismo htjeli dakle htjeli smo da se svaka kopija ponaša kao novi nezavisni vektor znači za korisnika korisnik ne smije biti svjestan da nismo u onom trenutku kad smo radili dupliciranje već alocirali novu količinu memorije i napravili novu fizičku kopiju. Da bismo ponudili takvo ponašanje, evo kako ćemo riješiti naš zamjenski objekt. Znači, pripremio sam razred copy on write vector proxy. E sad gledajte što on radi. Znači, to je razred koji implementira sučelje iVector, mora zato što a, primjerke tog razreda želimo slat klijentu transparentno umjesto stvarnih onih vektora. Prema tome i taj razred, copy on write vector proxy, mora implementirati sučelje i vektor. E sad, što ima od podatkovnih članova? Pa mora imati referencu na originalni vektor, znači između kojeg on sjedi, između klijenta i nekog stvarnog originalnog vektora, i mora imati uh, ha, counter. Ovaj counter je objekt koji će uh, interno čuvat, i to vam mogu ovdje pokazati. znači, ćemo pogledat, ovdje smo ga isto definirali kao privatni ugnježeni statički razred, to je objekt koji ima samo jednu člansku varijablu, znači int count, Uh, u konstruktoru vrijednost mu se postavlja na neku inicijalnu vrijednost i zatim nudi dvije pomoćne metode, increment i decrement. To je sve što mi je potrebno. Ok, jamo se vratiti sad na ovaj privatni konstruktor. Znači, privatni konstruktor ovog razreda će primiti referencu na originalni vektor i primit će referencu na counter. E sad, zašto je važno da primi referencu na counter? Zato što će više zamjenskih objekata morat promatrat isti brojač, znači isti counter. A to znači da nismo mogli ovdje napraviti ovo private int count primjerice i onda očekivat da ćemo promjenom ove varijable koja je članska varijabla zapravo jednog konkretnog primjerka ovog razreda promijeniti isto imenu člansku varijablu u nekom drugom primjerku razreda. To ne ide. Znači, zbog toga postoji ova potreba da counter modeliramo kao zaseban razred i da proxy ima samo referencu na taj objekt tako da više zamjenskih objekata može gledati isti counter, dakle isti brojač. I kad kroz tu referencu jedan zamjenski objekt primjerice poveća counter, svi ostali zamjenski objekti koji imaju istu referencu na tom mjestu mogu pogledati koja je vrijednost countera i mogu vidjeti tu novu vrijednost. Odnosno kad jedan od zamjenskih objekata odluči umanjiti to, da svi ostali zamjenski objekti koji promatraju isti taj brojač postanu svjesni a, da se to dogodilo. Javni konstruktor ovog proksi objekta, će primiti referencu na originalni vektor. Znači, ovo je namijenjeno za vanjskog korisnika. I što će napraviti? Pa inicijalizirat će zamjenski objekt, zapravo delegira ovom privatnom, ali što se konceptualno događa? Znači, zapamtit će referencu na originalni vektor i alocirat će novi counter, čija će vrijednost biti 1. I inicijalizirat, znači, ovaj zamjenski objekt, tako da pokazuje na ovaj ovdje counter. E sad gledajte, što radi getElement? Pa getElement nad zamjenskim objektom naprosto delegira to stvarnom subjektu. Znači kaže, alo originalni vektoru, daj mi element koji se nalazi na ovom indeksu. Set element, e to je sad ona metoda koju moramo napisati oprezno. Što moramo provjeriti? Znači SetElement, ako je counter.count različito od 1, drugim riječima ako je veći od jedan drugi scenariji se ne bi teoretski smjeli moći dogoditi znači ili je jedan ili je veći od jedan e sad ako je veći od jedan što to znači to znači da imamo više zamjenskih objekata koji promatraju isti originalni objekt e u tom trenutku ne smijemo nad originalnim objektom provesti ovu operaciju Zašto? Zato što će onda i ostali zamjenski objekti koji promatraju taj isti originalni objekt vidjeti da je provedena ta operacija i to se ne smije dogoditi. I što onda radimo? Znači, ako je counter.count različit, odnosno veći od jedan onda ćemo za sebe stvoriti konačno novu kopiju originalnog lektora. Ali sad primijetite, znači mi u zamjenskom objektu našu referencu original postavljamo na original.duplicate. Ovaj original će tipično biti baš referenca na primjerak onog razreda vektor. I mi sad nad njim pozivamo metodu duplicate, čime će se dogoditi Uh, ono stvarno dupliciranje sadržaja znači uh, nad originalnim vektorom alocirač tražit ćemo da se alocira ono novo polje od novih milijuna elemenata da se kompletan sadržaj unutra iskopira i da nam se vrati referenca na taj novi nezavisni vektor i sad to postaje naš originalni vektor znači primijetite tek u ovom trenutku smo ga odlučili što bi ono engleski rekli dekaplat dakle a, razdvojice od onoga na što gledaju ostali zamjenski objekti. Napravili smo tek sada kada je to doista bilo potrebno našu novu kopiju originalnog objekta. I sad moramo malo pripaziti samo što se događa sa brojačima. Brojač koji smo do tada koristili, a podsjećam još jednom, mi smo samo imali referencu na njega, dakle, on tamo živi negdje na, na gomili. A, taj brojač dekrementiramo. Znači, on nam, mi više ne koristimo onaj original koji smo do tada koristili, pa njegov brojač dekrementiramo, a za sebe stvaramo novi brojač. Znači, counter i new counter i taj kreće sad sa brojem 1. Ako je counter.count bio jednak 1, ili ako je bio veći od 1 pa smo alocirali, napravili smo stvarno novu kopiju, jednom kad je to sve gotovo, nad originalom na što god sad da pokazujemo znači to može biti onaj stvarni original ili to može biti kopija originala koja je napravljena prvim pozivom set element metode, de facto nad ovim zamjenskim objektom, ako je to bilo potrebno, originalu prosljeđujemo poziv ovaj set element, znači da provede promjenu da na poziciji indeks postavi vrijednost na ovu vrijednost velju i vraćamo opet referencu, znači set element vraća referencu na, na nas, znači na zamjenski objekt, kroz ovo sučelje i vektor, tako da možemo ulančavati pozive. Primijetite ako nad uh, novostvorenim zamjenskim objektom klijent uh, tri puta pozove set element. Uh, ako je taj zamjenski objekt gledao na originalni vektor koji je dijelio sa nekim drugim zamjenskim objektom, onda će se prvim pozivom metode set element primijetiti da je counter-counter različit od 1. Napravit će se nova kopija originala uh, izvorni counter će se dekrementirati, za sebe ćemo alocirati novi counter i provest će se promjena. Sljedeći poziv set element više neće ići ovom granom, zato što sada smo mi vlasnik de facto ovog našeg novog originala, odnosno njegove stvarne kopije. Counter novi koji koristimo ima vrijednost 1 i mi ćemo samo prolaziti u set element, set element, set element i obavljati nad tim novim originalom odgovarajuće promjene. Uh, što radi metoda duplicate nad zamjenskim objektom? Pa metoda nad duplicate nad zamjenskim objektom vraća novi proksi. Znači, kaže copy on write vektor proksi p je nju copy on write vektor proksi proslijedi referencu na ovaj ovdje original, znači onaj naš original, i proslijedi referencu na counter koji i mi koristimo. I onda samo counter inkrementira za jedan. Zašto? Pa zato što sad postoje a barem dva zamjenska objekta koja koriste isti ovaj original. Znači, jedan zamjenski objekt je ovaj nad kojim smo pozvali metodu duplicate, drugi zamjenski objekt je ovaj novostvoreni sa operatorom new. Prema tome, on će zapamtiti referencu na original na koji i mi gledamo, zapamtit će referencu na counter koji i mi koristimo, ali taj counter sad trebamo povećati za jedan i onda vraćamo uh, taj novostvoreni zamjenski objekt. Ok, što to mijenja u našem demonstracijskom programu? Pa u našem demonstracijskom programu to samo znači da da new vektor koju koristimo za stvaranje ovog prvog vektora koji ćemo potom duplicirati, moramo ju izvesti tako da kažemo return new copy on write vektor proxy od new vektor sa zadanom dimenzijom. Znači stvorit ćemo prvi original, njega ćemo odmah zamotat u zamjenski objekt i referencu na taj zamjenski objekt ćemo dalje proslijediti našem klijenskom kodu. I sad primijetite što se događa. Znači kad ovdje u for petlji pozovemo metodu duplicate, što će se dogoditi? Pa stvorit će se samo novi zamjenski objekt koji gleda na isti ovaj ovdje vektor. Znači, isti original se koristi i tu ne plaćamo cijenu alokacije novih megabajt Uh, za, za ono polje dublova, recimo, odnosno novih megabajt, novih 8 megabajta, jer imamo milijone elemenata, a svaki double troši po 8 bajtova, jel? Tako da uh, memorijsko zauzeće bi bilo doista veliko kada bismo to radili na takav neefikasan način. Mi umjesto toga plaćamo cijenu alokacije samo jednog, jednog malog plitkog zamjenskog objekta, koji de facto ima dvije reference. Znači ima referencu na counter i ima referencu na originalni vektor koji promatra. I sad u 10% slučajeva, u ovom slučaju je to zapravo dva puta znači, u životnom ciklusu ovog programa, će se dogoditi da ćemo nad tim zamjenskim objektom pozvati set element metodu. E sad, taj zamjenski objekt nad kojim pozovem ovu set element metodu, će vidjeti, znači u pozivu set element, da dijeli ovaj original sa još hrpom drugih zamjenskih objekata i taj zamjenski objekt će reći, ok, ja moram sad duplicirati svoj original, ok, moram platiti cijenu alokacije tih 8 MB memorije, moram provesti taj postupak, uh, dekrementirat će counter koji je do tada koristio, alocirat će za sebe novi counter i napraviti de facto znači, novu kopiju koje će dalje proslijediti ovaj ovdje zahtjev. Evo da, to je ideja znači, ovog rješenja copy on write vektor proxy. Znači, izrada kopije na zahtjev, onog trenutka kada je to doista potrebno i ne prije toga. Uh, ovim pristupom štedi se memorijski prostor, ovim pristupom uh, štedimo pa i na vremenskom trajanju provođenja svih ovih operacija, jer stvarno kopiranje ne moramo raditi tako dugo dok to doista nije potrebno. Ok, to je bio primjer sa Copy on Write. Ajmo pogledati jedan primjer koji je ha, ovako na prvu malo čudan, Mogli bismo ga povezati sa oblikovnim obrazcem, zamjenski objekt ili proxy na, na jedan tako malo neobičan način. Dakle, rješenje koje ćemo imati ha, moglo bi, ali u konačnici zapravo i neće slijediti izravno onaj strukturni diagram, ali shvatit ćete ideju. Imamo razred Fibonacci gen. Znači, Fibonacci gen, generator Fibonaccijevi brojeva. I ta ima metodu getElement. Znači get element i ta metoda je rješena namjerno na onaj grozno neefikasan rekurzivan način. Dakle, po, po definiciji. A, daj mi indeks ti broj. ok, Ako je indeks manji od nula, bacim ti iznimku, ali me to ne mreš pitat. Ako je indeks manji od 2, dakle 0 ili 1, pa onda su to i ti Fibonacijevi brojevi, 0 i 1, a inače ako je indeks 2 ili veći, onda je indeks ti Fibonacijev broj jednak sumi prethodna dva fibonačijeva broja. Dakle, pozivam this get element od indeks minus 2 plus this get element od indeks minus 1. Ok, i imamo ovdje sad jedan tester i primijetite istu stvar sam napravio kao i malo prije. Znači Fibonacci gen generator je new generator, znači poziva metodu. Dakle, ovo nije posebno operator new, ovo je poziv metode i ta metoda je prikazana, da samo nešto ona mora vratiti, jel da? Prikazana je ovdje i u prvoj inačici ona vraća izravno primjerke razreda Fibonacci gen. I onda ovdje idemo for uh, indeks je 0 do manje jednako 4, indeks plus plus. Idemo ispisati te Fibonacciove brojeve. Znači, uh, pitamo generator, daj mi nulti element, prvi element, drugi element, treći element i tako dalje. I možemo ovo pokrenuti da vidimo što će se dogoditi. Evo ga, Uh, vratit ću se na trenutak samo ovdje u Fibonacci gen, znači primijetite u get element svaki put kad bi ušli ispisalo se da je bio pozvan get element sa tim elementom. Pa i kad ovaj rekurzivno zove opet ćemo ući, tako da ćemo ovdje vidjeti zapravo čitavo uh, stablo izvođenja. Znači, bio je pozvan Fibonacci get element 0 i onda je metoda rekla nulti element je 0. Onda je bio pozvan Fibonacci get element 1, pa je metoda ispisala da je to 1. Pa je bio pozvan get element 2 i e sad ta je rekurzivno onda pozvao sa get element 0 i sa get element 1. Onda je bio pozvan get element 3 koji je rekurzivno bio pozvao za 1 element i za 2, i kad je pozvao za 1, to je bio onaj rubni uvjet pa je odmah gotovo, a kad je pozvao za 2, to je rekurzivno otišlo onda na 01. i I sad ovdje vidimo niz funkcijskih poziva koji se događaju. I pitanje koje se postavlja je, bismo li mogli nekako smanjiti broj ovih funkcijskih poziva? Ali bez, ok, da, znam da je rješenje, nemoj koristiti rekurzivnu implementaciju, nego napravi to u while petlji. Međutim, ako se zadržimo na rekurzivnoj implementaciji, jer je ovo zapravo zgodan primjer za diskusiju, znači pustimo sad činjenicu da Fibonacciove brojeve konkretno možemo rješavati na drugi način, gledajte ovo kao teorijski interesantan problem. Znači, postavlja se pitanje, možemo li nekako smanjiti broj ovih uh, funkcijskih poziva? i a mogli biste doći u napas da kažete pa da idemo napraviti keširajući proksi što će biti keširajući proksi pa nećemo korisniku dati referencu izvorno na fibonačijev generator nego ćemo mu dati referencu na jedan zamjenski objekt i taj zamjenski objekt će imati mapu prethodno izračunatih Fibonačijevih brojeva, prethodno, dakle ne, ne u izračunatih, nego imat će mapu u kojoj će keširati izračunate brojeve. I kad naš klijent onda njega pita daj mi element, on će pogledati, ok, imamo li ja to već u mapi? Ako imam, vratit ću iz mape, ako nemam, onda ću imati referencu na onaj originalni Fibonačijev generator i reći ću njemu, alo, daj mi to izračunaj i kad on to izračuna, mi ćemo to pohraniti u mapu. E sad, takvo rješenje je prikazano ovdje. Znači, taj razred, Fibonacci gen proxy sa rednim brojem nula iz određenih razloga, nasljeđuje naš Fibonacci gen, znači tako da ga možemo dati da ga možemo dati klijentu jel? i kažem, evo ga ima mapu koju koristi kao cache znači ona ključevi su redni brojevi a vrijednosti su Fibonaccijevi brojevi. I imam referencu na originalni Fibonaccijev generator. To je u, našoj, u onoj našoj priči, onaj real subject, stvarni subjekt. U konstruktoru primimo referencu na originalni Fibonacciev generator, to si lijepo zapamtimo, i evo naše metode getElement. Pazite, radi točno što smo rekli da treba raditi. Znači, ispiše si da smo pozvali nad proksijem getElement i onda pita, uh, odnosno, ok, indeks zamota u objekt, u javi smo, pa to, to moramo pretvoriti u wrapper uh, objekt, i jednom kad imamo taj ključ, onda pitamo cache, Znači, alo, mapo, daj mi vrijednost, koji je Fibonacijev broj za ovaj ovdje ključ. I sad, ako toga nema u mapi, onda ćemo dobiti 0, onda idemo to izračunati. Dakle, onda pitamo onaj originalni Fibonacijev generator, kažemo daj mi izračunaj koji je indeks ti Fibonacijev broj, zamotamo to u long omotač i ubacimo to u cache. Znači, ubacimo to u cache. A, s druge strane, i, i to je sad ta vrijednost usput. Znači, primijetite, promijenili smo i člansku variablu velju. S druge strane, ako smo to već imali u cache -u, onda ovdje nismo niti ušli, nego taj velju već imamo i vraćamo tu vrijednost. Evo, i sad idemo u naš tester i onda će naš tester umjesto da vrati... Fibonacci gen, pozivatelju vratiti proxy. Znači, nju Fibonacci gen proksi 0, koji zamata new Fibonacci gen. Znači, stvarni Fibonacci generator. Što mislite, hoće ovo raditi? Pa, stvar se, o, Ok, očito kompelira. Možemo to pokrenuti, da vidimo što će se dogoditi. Aj, aj, aj. Ok. Znači Fibonacci gen proxy nula bio je pozvan get element nula, taj je to proslijedio našem originalnom Fibonacci genu sa nula, koji je to izračuno vratio i to je naš proksi dobio, naš proxy je to zakeširao i vratio natrag na našem klijenskom kodu, koji je onda rekao, ok, nulti element je nula. Onda je naš klijenski kod proxy de facto pitao daj mi Fibonacci od 1, koji je pitao Fibonacci originalni Fibonacci generator daj mi uh, Fibonacci broj na, na poziciji 1 i taj je to izračunao, vratio proxiju, proxy vratio nama i evo element 1 je 1. E sad, ok, uh, naša forpetlja je dalje pitala proxy, daj mi Fibonacciev broj na poziciji 2 i budući da ovaj to nima u kešu, on je pitao originalni element i rekao ok, daj mi izračunaj Fibonacci na poziciji 2 i sad primijetite taj je ha, rekurzivno nastavio to razrješavati, i pitao sam sebe, daj mi uh, izračunaj Fibonacci na poziciji 0, daj mi izračunaj Fibonacci na poziciji 1. Bez obzira što naš proksi ima keširane te stvari. Ovaj ovdje originalni uh, Fibonacciev generator uopće nije svjestan da postoji proksi. I on dalje jednom kad dobije zadatak, on ga rekurzivno razrješava oslanjajući se na samog sebe. E sad ovdje to ne vidimo možda kao nekakvu veliku cijenu, zato što nulti i prvi Fibonacci broj su direktno return index, pa ne plaćamo nikakve penale. Ali pogledajte recimo ovaj posljednji slučaj. Znači Fibonacci uh, gen proxy element sa vrijednostju pa taj je to delegirao samo originalno, jer nije imao to u kešu, delegirao je to originalnom fibonačivom generatoru, koji je dalje to nastavio razrješavati rekurzivno, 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 i tu plaćamo ovu veliku cijenu poziva koji zapravo nisu keširani. E, ovo bismo htjeli, ovo bismo htjeli nekako spriječiti. Znači, riješiti to na, na nekakav drugi, na nekakav pametniji način. Htjeli bismo da kad Fibonacciev generator u metodi getElement4 rekurzivno pozove ovaj getElement2 da to ponovo završi u proksiju. Pazite, jedna, jedna totalno nevjerojatna ideja. A to bismo htjeli napraviti tako da ne mijenjamo razred Fibonacci Gen. Znači, Fibonacci gen je takav kakav je, napisan je razred, ne želimo ga mijenjati. Ali bismo htjeli da rekurzivni poziv, znači kad on rekurzivno pozove get element sa nekom drugom vrijednošću, da taj rekurzivni poziv natrag završi kod nas u proksiju, a ne u samom izvornom generatoru. Pa tek ako naš proksi to nema, onda će proksi proslijediti tu zadaću izvornom ponovo generatoru. E sad kako osigurati takvu vezu? Vidite, to je sad ono što, što malo odstupa od ovog osnovnog strukturnog diagrama koji ću ovdje pokazati, znači naš proksi. Sad zapravo u ovom rješenju ne može imati ovakvu vezu kao što prikazuje ovaj ovdje diagram. To je, bio, to je bilo ovo naše rješenje proksi pod rednim brojem nula, gdje je naš zamjenski objekt imao referencu na originalni generator, ako nije imao nešto u kešu, pito je njega i ovaj je dalje onda sve računao. E sad, htjeli bismo nekako da operacija koja se pozove nad ovim se ponovo vrati natrag ovdje i ako malo razmislite kako napraviti tako nešto ha sad ovisi koliko, koliko imate iskustva jednom kad vidite rješenje pa to će biti ono pa da pa to je prirodno ali dok, dok, dok ne vidite rješenje malo ljudi će se iz prve sjetiti kako napraviti zapravo takav mehanizam da kad stvarni subjekt nad sobom rekurzivno pozove ovu operaciju da ta operacija završi natrag u, u, u zamjenskom objektu. Kako to izvesti? Pa nasljeđivanjem. Dakle, nasljeđivanje je ključ. Ajmo se vratiti sad ovdje i ajmo pogledati konačnu implementaciju Fibonaccijevog generatora, odnosno proksija. Što kaže ovaj razred? Znači, Fibonacci gen proksi nasljeđuje Fibonacci gen i ne prima referencu na nikakav drugi. Znači, objekt koji je primjerak razreda Fibonacci gen proxy jest primjerak razreda Fibonacci gen. Znači, u njemu se nalazi već metoda getElement koja je nasljeđena, ajmo tako reći, iz ovog razreda Fibonacci gen. Međutim, s obzirom da ovaj razred nadjačava tu metodu, onda će, sjetite se, pričali smo o tome kako se polimorfni pozivi u programskim jezicima tipa Java, C Sharp, C++ implementiraju. Razred Fibonacci gen proxy imat će tablicu sa pointerima, sa kazaljkama na implementacije ovih virtualnih metoda. I u razredu Fibonacci gen proxy ta će kazaljka pokazivati na ovaj ovdje kod. Tako da kad klijentu pošaljemo referencu na objekt koji je primjerak ovog razreda i kad korisnik na tim objektom napravi de facto polimorfni poziv, znači pozove get element, dohvatit će se kazaljka na tablicu virtualnih funkcija, u toj tablici će se pronaći pointer na implementaciju getElement koju treba koristiti, i mi ćemo doista završiti ovdje. Znači, završit ćemo u getElement nad ovim zamjenskim objektom. sad što radimo? Pa ok, ispisat ćemo fibonacci, gen, proxy, getElement, napravit ćemo keširanje, znači stvorit ćemo ključ, a, pogledat ćemo imamo li vrijednost, ako vrijednost imamo, vratit ćemo je, ako vrijednost nemamo, ok, gledajte što radimo. Super, točka get element na poziciji indeks. E sad, ovo nije polimorfni poziv. Dakle, ovo, ovo je ključno za razumjeti. Super.get element ne ide preko tablice virtualnih funkcija. Zašto? Kompajler prilikom prevođenja ovo koda točno zna gdje je. Dakle, mi prevodimo kod koji se nalazi umeto u razredu Fibonacci gen proxy njegov nadređeni razred, dakle ovaj super, je razred Fibonacci gen i ovdje imamo nepolimorfni poziv. Ovo je izravan poziv, ono u strojnom kodu, instrukcija call, memorijska lokacija ta i ta, gdje god se nalazi ko. gdje god se nalazi ovaj ovdje, ajmo reći pod navodnicima, strojni kod, znači da je pretpostavku da je ovo prevedeno. E, ovo će znači biti izravan poziv, u originalni generator Fibonacijevih brojeva. I sad, tu ćemo pogledat, ok, ako je rubni slučaj, dakle 0 ili 1, vratim ti indeks, inače pozivam this.getElementsa elementa indeks minus 2 plus this get elementa indeks minus 1. E sad, ovo je polimorfni poziv. Gdje će ovo završit? Pa nad this trenutnim objektom dohvaća se tablica virtualnih funkcija, gleda se kamo pokazuje pointer na implementaciju metode getElement i ta implementacija se poziva. Pa tko je dis na ovom mjestu? Dis na ovom mjestu u našem slučaju je objekt koji je primjerak razreda Fibonacci genproxy. Prema tome, tablica koja će ovdje biti dohvaćena u scenariju koji trenutno razmatramo je tablica razreda Fibonacci gen proxy. I njezina kazaljka za metodu get element će pokazati na ovu ovdje metodu. I sad primijetite, nasljeđivanjem smo zapravo postigli da stari kod, znači koji je napisan izvorno u razredu Fibonacci gen, poziva novi kod naknadno napisan koji je u novom razredu. Znači, zahvaljujući nasljeđivanju i zahvaljujući dinamičkom polimorfizmu, mi ćemo sad kad Fibonacci gen pozove distočka get index minus 2, završiti ponovo u našem keširajućem proksiju koji će provjeriti, pa dobro, možda znam to, jel? jesam li možda to već prethodno izračunao, ako jesam, onda ti to vratim iz proksija i tu prestaje rekurzivni proračun. Ako nisam, eto nas ponovo na super.get element. Znači idemo ponovo u originalnu implementaciju koja će krenuti računati to na odgovarajući način. Ajmo se uvjeriti da ovo funkcionira. Evo ga. Znači, naše konačno rješenje je prikazano ovdje, metoda new generator vraća new Fibonacci gen proxy. Pokretanjem gledajte što se događa pa ja ću krenuti odmah sa uh, pozivom za izračun četvorke. Evo, taj je bio onaj koji je bio najsloženiji. Znači, gledajte što se događa. Nad našim proksijem pozvali smo get element sa četiri. Naš proksi je rekao, uf, to nemam. I onda je pozvao element, znači nad Fibonacci gen de facto, razredom element sa rednim brojem 4. Pa taj je rekao, ok, da bi to izračunao, trebam izračunati Fibonači na poziciji 2 i Fibonači na poziciji 3 i pozvao je dis.getElement2 i dis.getElement3. Ali dis.getElement u ovom slučaju ponovo završio u našem keširajućem proksiju. I naš keširajući proksi pogleda u mapu i kaže o, imam to već, znači znam koja koji je drugi Fibonačijev broj, znam koji je treći Fibonačijev broj, vratim ti to, vratim ti to, ovaj je samo to posumirao, mi smo i taj rezultat, iskeširali i zapisali ga u mapu i vratili natrag. I primijetite u svim slučajevima, znači kad imamo ove malo veće brojeve, uz pretpostavku da smo prethodno tražili sve ove manje brojeve, završit ćemo na tome da imamo samo jedan poziv originalnog generatora, koji će e, napraviti onda dva poziva natera našem keširajućem proksiju i naš keširajući proksi će tada već imati te rezultate. Kažem, uz pretpostavku da smo imali situaciju kao u ovom primjeru sa for petljom, koja kreće od najmanjeg broja i redno, e, onda, odnosno slijedno, računa sve Fibonaccijeve brojeve. Ok, znači ovo bi bila još jedna primjena e, oblikovnog obrasca proksi konkretno na keširanje rezultata. Znači ovo je primjer keširajućeg proksija. E sad ću vam pokazati još jedan primjer, a to je primjer takozvanog ljenog učitavanja. Ili, umjesto da kažem ljenog učitavanja, možda bi bilo bolje reći odgođenog učitavanja. O čemu se radi? Dakle, radim jednu aplikaciju za prikaz dokumenata dokumenti su um, takvi da mogu biti da, da mogu sadržavati paragrafe teksta i mogu sadržavati slike i sad, evo primjer, znači da vidite na razini sintakse, kako jedan takav dokument izgleda. Znači, iako ima ekstenziju txt, da, da ne izmišljam nekakve bjesne nove ekstenzije za ovaj moj novi format dokumenta, evo od čega se taj dokument sastoji. Znači, imam paragraf teksta, paragraf teksta, paragraf teksta, blablabla, i onda, evo, ako počinje sa et, onda nije paragraf teksta, nego onda se radi o nekakvoj slici. I ovdje kažem, ok, dimenzije slike su 400 slikovnih elemenata puta 372 slikovna elementa, a sama slika ti se nalazi u poddirektoriju web i zove se jabuka01.jpg. Nakon toga imamo paragraf teksta, pa, pa, imamo sliku, pa paragraf teksta, pa imamo sliku, pa paragraf teksta i tako dalje. Dakle, ovaj dokument ima jedno 25 slika, valjda tako je, 25 slika je unutra što želim napraviti? Dakle, želim napraviti jednu aplikaciju koja će ovo znat korisniku lijepo vizualno prikazati. Znači, zamislite da je ovo HTML dokument koji je mogao imati puno različitih stilova. Znači, htio bi napraviti praktički svoj web preglednik u pojednostavljenijom izdanju. Ok, kako ćemo napraviti tako nešto? Pa za početak moram izgraditi domenski model jednog ovakvog dokumenta. Pa reći ću, ok, moj dokument je niz nekakvih elemenata. Uh, primijetite, ovdje nema hijerarhijskog ugnježđivanja i sličnih stvari, nego čitav dokument je naprosto nekakav slijed, paragraf, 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 slika, paragraf, slika, paragraf, slika i tako dalje. Što znači da bih čitav dokument mogao interno čuvati kao nekakvu listu nekakvih abstraktnih elemenata. I to je ono što sam ovdje izmodelirao. Znači, postoji sučelje element koje kaže, ok, ja sam bilo kakav element. I onda postoje dva konkretna razreda koja implementiraju ovo sučelje. Razred text element implementirao sučelje i, evo, pokazat ću ga, zanemarit ćemo nebitne dijelove sad ovdje. Znači, i interno ima jednu člansku variablu tipa string i to je upravo tekst koji taj tekst element reprezentira dobije to u konstruktoru i pozivatelju može vratiti informaciju o tom tekstu. S druge strane, grafički element je element, znači isto tako, koji čuva referencu na nekakav objekt koji vidi kroz sučelje iImage. Primi ga u konstruktoru i pozivatelju može vratiti referencu na taj objekt kroz metodu getImage. Znači, što li je ovaj iImage? Znači, iImage je sučelje koje kaže, ok, svaki grafički element koji je dio ovog dokumenta, pozivom metode get buffered image, de facto, get bim ovdje, će vratiti referencu na konkretnu bitmapu. E sad, ako je slika velika, ova bitmapa može u memoriji zauzimati jako puno mjesta. Isto tako, ako je slika velika, onda dekodiranje, znači učitavanje z diska, dekodiranje sadržaja, punjenje ove, ove bitmape, može vremenski biti jako skupo. Dakle, može, može trajati dosta vremena. Svaki objekt koji je image moći će nam reći i kolika mu je visina i kolika mu je širina. Zanemarite, za... zapravo ne moramo. Ajmo, re... Ajmo i ovo prokomentirati. Dakle, svaki objekt koji je i image moći ćemo nad njega instalirati i promatrača. Uh, pri čemu ovdje odstupamo malo od onog uobičajenog oblikovnog obrasca subjekt gdje uh, subjekti omogućavaju registriranje kolekcije de facto različitih promatrača nego umjesto toga na ovom mjestu dozvoljavamo jedno jednostavnije sučelje koje kaže ok možeš mi specificirati ali jednog promatrača kojeg trebam obavijestiti kad se dogodi nekakva promjena recimo sa ovom slikom i onda ću ja pozvat tog promatrača možemo i tu metodu pogledat, evo zove se onImageChanged, dakle ona će u njemu pozvat metodu on onImageChanged, čime će on postati svjestan da je došlo do promjene u ovoj ovdje slici. Ok, znači to bi bio naš podatkovni model. Imamo dokument, koji će na razini podataka biti lista elemenata. Postoje dvije vrste elemenata. Jedno su tekstovni elementi, paragrafi teksta, drugo su grafički elementi. Grafički elementi su zapravo model slika. Znači, mogu pitati koliko je slika široka, koliko je slika visoka i mogu dobiti bitmapu. I tu bitmapu ću onda prikazati na ekranu. Ok, znači to je naš model. E sad, ono što nisam pokazao jest ok, a ko implementira onaj iImage? Dakle, to sučelje iImage, evo prve implementacije. Dakle, prva implementacija je upravo razred image, dakle, to je naš razred, koji ima tri članske varijable. Znači, private int width, private int height i private int beam, dakle buffered image. U konstruktoru primijetite primi širinu, primi visinu i stazu do diska, do, do slike na disku. I sad koja je njegova zadaća? Pa podesi, zapamti širinu, zapamti visinu i onda pozivom metode, evo, ujavio je to relativno jednostavno imageio.read, možemo pročitati bilo kakav JPEG ili, ili GIF ili PNG, ove standardne formate i dobit odgovarajuću bitmapu. Kako bih malo samo naglasio, recimo ovu sporost ovdje učitavanja, a, dodao sam ovdje de facto jedan, jedan redak koji će umjetno ubaciti čekanje od pola sekunde. Znači, nad trenutnom dretvom pozivamo metodu sleep i kažemo čekaj 500 milisekundi. Znači, to je pola sekunde, tek toliko da vidimo malo, da naglasimo a, tu, tu sporost kod a, stvaranja slike. Ok, i onda get buffer image vrati bim, get height vrati height, get, get width vrati, vrati width. Jel? To, je, to je to, znači to je ova implementacija. I sad pogledajte, znači okay, ovaj format smo bili iskomentirali, ili su obični tekstovi, ili sa et započinju reference na slike. Ok, trebamo parser. Parser će proći kroz ovu listu i vratiti nam dokument, znači vratit će našu listu elemenata. Parser će ponuditi statičku metodu parse, predat ćemo stazu do, do našeg dokumenta na disku i ova metoda stvara praznu listu elemenata, zatim pozivom files read all lines pročita taj naš dokument kao listu redaka. Svaki redak će biti jedan string u ovoj listi. I zatim ide redak po redak. Dakle, gleda redak po redak. Ako je redak prazan, nikom ništa, preskačemo ga. Ako redak započinje sa znakom et, onda se radi o onoj specifikaciji slike. Ok, onda splitamo redak po zarezima i stvaramo i image, img je new image. Znači, stvaramo primjerak ove slike. Uh, šaljemo integer parse int lms od 0, integer parse int lms od 1, znači width i height kao integer, i stazu na disku. I sad što će se ovime dogodit? Pazite, kad parser naleti na redak sa znakom et, znači ovo već prilikom parsiranja, stvorit će primjerak razreda image, taj primjerak razreda image će završiti u image.io.read i budući da je to skupa operacija, znači vremenski skupa operacija, parser će ovdje zapet, dok se ovaj objekt ne inicializira. I jednom kad je ovaj objekt konačno stvoren, onda ga zamotamo u grafički element znači, i dodamo to u listu. I sad idemo na sljedeći redak, sljedeći redak, sljedeći redak. A ako redak nije počeo sa et, onda je to običan tekst element. I onda dodamo novi tekst element koji čuva taj tekst u sebi. Primijetite koja je posljedica ovoga ovdje. Ajmo pokrenuti naš program. Dakle, program je ovdje modeliran ovim razredom GUI. Neću prolaziti kroz njegovu implementaciju, tamo je trenutno nije bitna. Znači, pokretanjem otvoren je naš prozor i pozivom metode učitaj, taj dio ću vam pokazati, znači, baton učitaj, učitaj Add Action Listener, na klik tog gumba, kaže parser.pars. znači idemo u ovaj naš web direktori, u dokument.txt idemo stvoriti listu ovih ovdje elemenata i nakon toga ćemo to nacrtati i napraviti sve što treba, slatko koda trenutno ne prikazujem jer nije, nije bitan za ono što radimo. Ajmo vidjet. Klik učitaj. Ok, primijetite prvo što se događa. Čitavo korisničko sučelje nam se smrzlo. Ovaj gumb je zamrznut. Zašto? Zato što event dispatching thread radi parsiranje. Parser uh, svako malo zapne u onom učitavanju slika i to sve skupa traje. Međutim, jednom kad je to učitano, primijetite, možemo vrlo elegantno, brzo i učinkovito prolaziti kroz ovaj dokument, znači scroll, radi bez ikakvih problema. Evo ga. Platili smo početnu cijenu prilikom učitavanja. Znači, učitavanje dokumenta je bilo vrlo skupo. I zamislite sad jedan, jedan alat, recimo, za, za uređivanje velikih dokumenata koji bi radio na ovaj način. I sad vi natipkate tamo 500 stranica knjige sa, sa hrpom slika i svega i svačega. I dođete sutra i kažete, fino, idem ja sad nastaviti uređivati to, odete na file open, idete otvara taj dokument i onda čekate pol sata dok se to sve skupa čita. Zašto? Da biste isnuli control, page down, skočili na kraj dokumenta, baš vas briga za sve slike, ne želite ih gledat, i nastavili tipkati na kraju dokumenta tekst koji ste mislili tipkat taj dan, jel pa ne bi imalo smisla. Primijetite, budući da niste prolazili kroz masu, uh, kroz masu stranica, nije uopće bilo potrebe da se te slike fizički dekodiraju s diska. Znači, da se učitavaju u memoriji. Što nam je za slike trebalo? Pa za slike nam je trebala informacija koliko su široke i koliko su visoke. Zašto? Da bismo mogli napraviti ovaj layout. Dakle, raz, layout, razmještaj, kako bi to rekao drukčije. Znači, da bismo znali koliko stranica ima naš dokument, što se nalazi na kojoj stranici, za to moramo znati koliko nam je koja slika velika, odnosno koliko je široka i koliko je visoka. Ali konkretni pikseli nam nisu bitni što nas vodi na novo rješenje. A novo rješenje je uporaba oblikovnog obrazca proksi. Pa pričamo o zamjenskim objektima. Ajmo pogledat. Naša prva inačica zamjenskog objekta. Image proksi. Pazite što ćemo sad napraviti. Znači, razred image proksi implementira sučelje a image. Jel? Znači, njega možemo pitati, daj mi širinu, daj mi visinu. Možemo ga pitati, daj mi bit mapu on će u konstruktoru primit, kao i svi ostali primjerci slika koje smo do sada stvarali, širinu, primit će visinu. Pazite, ovo nam je direktno dostupno iz onog tekstovnog dokumenta. Znači, te informacije znamo bez potrebe da učitavamo samu sliku. I primit će referencu na stazu, na disku, do te slike. I to će zapamtit. Znači, zapamtit će širinu, zapamtit će visinu, zapamtit će stazu na disku do slike, i ovdje još deklarira novu referencu na originalni imidž, koji je međutim izvorno nul. Primijetite, stvaranjem imidž proksija, ova referenca ostaje nul. Originalna slika se ne učitava, znači ne parsira se s diska, ne skenira se, onaj sadržaj JPEG-a ne dekodira se. Sve što smo napravili je da keširamo širinu, keširamo visinu, i pamtimo stazu na disku. E sad, budući da ovaj zamjenski objekt implementira ovo sučelje a image, pa mi ga možemo predat onom grafičkom elementu kao da je regularni image. I to ćemo napraviti. Znači, naš parser u ovom novom izdanju zakomentirat ću ovo, a reći ću da se kao slika stvara primjerak ovog zamjenskog objekta. Znači, new image proxy. I sad taj primjerak, gledajte, dalje se prosljeđuje grafičkom elementu. Moja tvrdnja je da parser prilikom stvaranja ovog objekta nigdje neće zapet. I neće. Dakle, operator nju će alocirati objekt, zatim će pozvat konstruktor. Konstruktor će zapamtit width, zapamtiti height, zapamtit file name i da Ništa se ovdje ne događa. Parser nastavlja dalje, obradu sljedećeg redka, sljedećeg redka, sljedećeg redka i mi smo dokument učitali trenutno. U nekom trenutku bit će potrebno nacrtati sliku. Baš stvarnu sliku. E u tom trenutku će nad ovim zamjenskim objektom naša grafička aplikacija pozvat metodu getBufferedImage. Dakle, reći, ok, daj mi sad tu sliku. E sad, što moramo napraviti? Ovdje sad dolazimo do odgođenog stvaranja. Primijetite, pogledat ćemo kakva je referenca original. Dakle, originalna slika, imamo li ju. Ako ju nemamo, znači onda je ovo bio prvi poziv metode Get Buffered image. Ok, Onda ćemo reći original je new image. I sad primijetite ovdje odgođeno, znači u trenutku kad je to stvarno bilo potrebno, kad je klijent pozvao get buffered image nad ovim zamjenskim objektom, stvaramo onaj stvarni subjekt, znači ovaj teški objekt, koji, čije, čije učitavanje je vremenski zahtjevno. Stvaramo ga, pamtimo referencu na njega, i sad, ili je original, original bio nul, pa smo stvorili objekte i inicializirali to, ili je ovo bio već drugi, treći, četvrti ili iti poziv, kad original više nije nul, u svakom slučaju nastavljamo dalje sa return original get buffered image. Dakle, njemu kažemo dalje, delegiramo taj poziv. Kažemo daj mi buffered image i što god ti vratiš, ja vraćam dalje uh, svom pozivatelju. Get height, get width. mogao sam delegirati dalje, ali nema niti potrebe, zato što znam kolika je visina i kolika je širina, tako da te metode smo mogli ovdje izvorno implementirati na ovaj način. Ajmo pogledat kako se sada ponaša, znači ovdje podsjećam napravili smo samo u parseru jednu modifikaciju, znači promijenili smo što se vraća kao implementacija Uh, sučelja a image koji objekti. Znači, više se ne vraćaju direktno imidž objekti, nego se vraćaju zamjenski objekti, uh, prikazani, odnosno rješeni na ovaj način. Ajmo run pokrenut grafičku aplikaciju. Ok, učitaj, klik, trenutno je gotovo. Znači, ništa ne čekamo. Međutim, ja bih sad malo krenuo scrollat i sad primijetite što će se događat. Kliknuo sam mišem i sad idem prema dolje. Zapelo je. Ok, sad zapelo je, zapelo je, zapelo je, zapelo je. E sad, ok, zapelo je prema gore. Sad ono što je uspio učitat, dakle tu sad mogu lijepo scrollat, ali kad odim malo dolje, vidite, zapelo je, pa još malo zapelo je, pa još malo zapelo je, zapelo je. Jel, zašto? Svaki puta kad naletim, kad otvorim novu sliku koja do tada još nije bila prikazana, grafička aplikacija će nad de facto onim zamjenskim objektom sad pozvat metodu get buffered image taj zamjenski objekt će vidjeti, u čekaj, nisam još stvorio originalni objekt, krenut će u njegovo stvaranje i tu ćemo sad platiti onu cijenu. Ali primijetite jednom kad, a evo ovdje ispisuje se sa strane, kreće učitavanje kojih od slika, znači jednom kad je ovo sve, neke stvari smo preskočili, ok, jednom kad je ovo sve učitano, evo ga, dalje vidite, možemo scrollati bez ikakvih problema, znači jednom kad je to sve učitano, sadržaj je u memoriji. Ok. E sad, ovo rješenje je bolje u odnosu na ono prethodno rješenje, ali još uvijek mi se ne sviđa. Zašto mi se ne sviđa? Pa ne sviđa mi se iz razloga što ovo štuca kod skrolanja. Znači, kad sam htio odskrolat malo prema dolje, čim sam došao u situaciju da sam trebao otvoriti vrh slike, sve se smrzlo, dok se ta slika nije učitala. I onda je stvar krenula dalje. Evo novog rješenja našeg uh, zamjenskog objekta image proxy 2. Gledajte koja je ideja. Umjesto da stvaram primjerke razreda image proxy. Stvarat ću primjerke razreda image proxy 2. E sad, prije nego što vam pokažem kod i kod neću detaljno analizirati jer nije poanta da ulazimo sad u problematiku koja je unutra, objasnit ću samo na načelnoj razini što se događa image proxy 2 radi odgođeno stvaranje baš kao image proxy, ali ga radi u pomoćnoj dretvi. Znači, image proxy 2 će također imati referencu, pokazat ću ovdje, vidite, original, znači na ovu tešku sliku, na teški objekt, će još nekakve pomoćne tu, volatile loading status, znači nula, nisam još niti krenuo, jedan, učitavanje je u tijeku, nemoj ga ponovo pokretati, dva će biti učitavanje provedeno, i sad imam, imam učitanu sliku, znači imam ovaj konačan original, Uh, Ima će referencu na observer na promatrača, tako da jednom kad je učitavanje gotovo, može svog promatrača obavijestiti da je došlo do promjene slike, a pazite što će napraviti u uh, Get image. I namjerno neću sad pokazati ovaj dio koda, ali kažem, kompleksnost višedretvenosti i, i tih stvari nisu relevantne za razumijevanje ovoga. Gledajte samo na razini koncepta što se događa. Kad se pozove Get buffer image, pogledat ću jesam li već učitao ovaj teški objekt. Ako ga nisam učitao i nisam niti krenuo sa učitavanjem, stvorit ću novu dretvu i krenut ću sa učitavanjem, ažurirat ću loading status. Ako ga nisam učitao, ali sam krenuo sa učitavanjem ili sam upravo pokrenuo učitavanje, kao get buffered image vratit ću privremeno jeftino stvorenu sliku koju ću ručno nacrta, dakle alocirat ću jednu bitmapu, znači neću parsirat po disku, neću dekodirati JPEG format, ništa od toga što je vremenski zahtjevno, alocirat ću jednu, jednu, jednu jeftinu bitmapu u memoriji, napisat na njoj loading in progress ili nešto tog tipa, evo sad ni sam ne znam šta piše u kodu, vidjet ćemo, i vratit ću referencu na daje na tu bitmapu pozivatelju. Što će pozivatelj napraviti kao odgovor na to? Pa onog trenutka kad me zatraži get buffer image, dobit će sliku odmah, brzo, jeftino i prikazat će tu sliku. E sad, ta slika će korisniku poslat poruku, dragi korisniče učitavanje one originalne u tijeku, a strpi se malo, jel? ako te ne zanima, ne moraš scrollaj dalje. Onog trenutka kad pomoćna dretva završi dekodiranje JPEG-a i stvarno alocira i stvori ovaj original, Onda će ažurirat loading status na status koji kaže sve učitano i ako je registriran promatrač, javit će mu došlo je do promjene slike. E sad, naša grafička aplikacija će biti promatrač i kad dobije informaciju došlo je do promjene slike, pozvat će Repaint, ponovo će nacrtat površinu slike. Ajmo vidjeti to rješenje. Gledajte, učitaj, klik, odmah je gotovo. Ajmo scrollat malo. Vidite, ništa ne štuca. Samo što je sve sivo, staču na jednoj slici, evo, sivo, znači sivo, loading image, ajde još malo, Ej, bravo ja, uh. Aha, loading image, čekaj, mogu ovako. E, loading image i čim se učita uh, zamjenski objekt, obavijesti da je došlo do promjene slike, uh, grafička komponenta ponovo pokrene iscrtavanje i slika se korektno nacrta. Primijetite što imamo ovim rješenjem. Mogu scrollati bez ikakvog štucanja. Znači, ovo radi besprijekorno, slike se učitavaju asinkrono u pomoćnoj dretvi, jednom kad je učitavanje gotovo, obavijestit ću ovu grafičku komponentu i ona privremena slika koju sam ovdje prikazivao bit će nadomještena novom ispravnom slikom, dakle onime što doista sam dokument prikazuje. Ok, kao što sam rekao, dalje u detalje ove priče neću ulaziti. Znači, to je bio primjer virtualnog proksija. Proksi koji kreira teške subjekte na zahtjev. I sad kad smo se upoznali sa ovim ovdje primjerima, idemo pogledati malo što kažu naši slajdovi. Evo ga, vratio sam se na početak. Koja je ideja oblikovnog obrasca zamjenski objekt, odnosno proksi? Pa namjera jest omogućiti da zamjenski objekt upravlja pristupom stvarnom subjektu i to smo sada vidjeli već na nekoliko različitih primjera A, Uvodi dodatnu razinu indirekcije i to sam također bio, bio komentirao već recimo na onom primjeru gdje smo rekli da se stvarni subjekt zapravo uopće ne mora nalaziti u vašem istom adresnom prostoru. To može biti neki objekt koji se nalazi na drugom računalu u njegovom adresnom prostoru sa kojim komuniciramo putem mreže. Primijetite u tom kontekstu da ova referenca ovdje, vratit ću se ovdje, ova referenca ovdje, ovaj real subject znači ova kazaljka koja je ovdje pokazana, ne mora u programskom smislu doista biti izvedena kao ono jedna članska varijabla koja je tipa real subject ili, ili idealno bi bilo da, da je što, što je moguće abstraktnija, znači tipa subject. Zašto? Pa ako je ovo udaljeni proksi, onda oni teoretski ne može pokazati na objekt koji se nalazi na drugom računalu nego će ova kazaljka konceptualno tada biti izgrađena od recimo IP adrese tog drugog računala možda porta na kojem se nalazi nekakva aplikacija koja prihvaća zahtjeve nekim protokolom koji će zamjenski objekt koristiti i tako dalje i tako dalje ok, ajmo se vratiti dalje znači, imamo dodatnu razinu indirekcije naš klijent ne komunicira izravno sa stvarnim subjektom nego prolazi kroz kroz zamjenski objekt, a zahvaljujući tome, onda na tom mjestu možemo raditi dodatne kontrole, možemo upravljati dijeljenim pristupom, implementirati ono pod navodnicima pametni pristup i slično. Uh, isto tako, ovi delegirajući omoti de facto pojednostavlju implementaciju ciljnog subjekta, zato što ciljni subjekt ne mora imati sa sobom sve ove odgovornosti. Znači, ciljni subjekt se može stvarno baviti problematikom koju on rješava, a različiti zamjenski uh, objekti mogu onda uh, Donositi implementacije određenih aspekata koje ne želimo imati izravno u, u samoj implementaciji ciljnog subjekta. Od motivacijskih primjera, dio toga smo već vidjeli, znači često je korisno odgovoriti kreiranje teških objekata pri učitavanju velikog dokumenta, ne učitati odmah sve slike, znači to je baš primjer koji smo pokazali, zašto, koji je cilj, pa želimo korisniku omogući što brži početak rada, čime raste njegova produktivnost, sliku želimo učitati kad nam stvarno treba, a kad nam treba, pa onda kad ju fizički treba nacrtati na ekranu, jel prije toga nam slika ne treba. Uh, drugi primjer je recimo koncept odgođenog izračunavanja. Jel? Ako trebamo izračunati nešto, pa ne moramo taj rezultat izračunati tako dugo dok neko ne pita koliko je to stvarno, pa ne moramo trošiti vrijeme na to. Znači, ideja nekakva bi bila postići transparentni, pametni pristup. Ok, jedan od primjera uh, uporabe ovog oblikovnog obrazca su i oni famozni smart pointeri, često korišteni u programskom jeziku C++, koji su inicijalno bili implementirani kroz odgovarajuće pomoćne biblioteke, čini mi se Boost je imao recimo jednu implementaciju toga, pa su kasnije postale sastavni dio samog programskog jezika, znači u ovim novim uh, inačicama programskog jezika C++. Uh, o čemu se radi? Pa želimo izgraditi recimo nekakav omotač oko sirovog pokazivača, recimo evo ovaj primjer konkretno, kako bismo transparentno dodali nekakvu dodatnu funkcionalnost. I sad gledajte koja je ideja. Znači imamo originalnu sliku i ta slika ono, interno ima polje slikovnih elemenata. I mi bismo sad mogli imati doslovno pointer ono pokazivač na razini programskog jezika koji pokazuje na memorijsku lokaciju prvog elementa i onda koristeći ono aritmetiku sa pointerima znači pokaži na sljedeći pokaži na sljedeći pokaži na sljedeći mogli bismo se kretati po slikovnim elementima ove ovdje slike međutim što ako izletimo van iz, iz raspona ove slike ili što ako, recimo, želimo dinamički skakati po elementima slike, pa onda trebamo izračunati znači, gdje, na koji točno na koju točno adresu treba pokazati pokazivač da bismo došli do odgovarajućeg slikovnog elementa. Što možemo napraviti? Scenarij koji je ovdje prikazan, znači imamo nekakav image filter i ta image filter ima a de facto, ajmo tako reći, pointer, znači na slikovne elemente. I onda koristeći tu aritmetiku pokazivača sa plus plus i tako dalje, znači može, može se šetati po ovoj slici. E sad, umjesto tog pointera, on bi mogao imati referencu na primjerak nekakvog razreda, u C++ je to moguće. Zašto? Zato što u C++ razredi mogu nadjačavati i operatore. To je nešto što programski jezik java, primjerice u ovom trenutku, ne podržava. Znači, operator dereferenciranja možemo nadjačati nad razredom. I onda ako imamo a, doslovno a, referencu na objekt koji je primjerak jednog razreda, Dereferenciranjem možemo pozvati programski kod koji mi sami želimo pozvati, koji će definirati što će biti rezultat toga. I sad što bismo mogli napraviti? Znači mogli bismo napraviti razred image pointer proxy. koji, gledajte, nadjačava metodu, nadjačava operator dereferenciranja. I ima metodu set XY, dakle postavi pokazivač tako da pokazuje na element čije su koordinate xy. Što radi prva. Pa ima referencu na origin, znači to je ovaj, ovaj adresa prvog slikovnog elementa, i onda kaže, ok, real pointer, znači kud ja stvarno pokazujem, je origin plus y puta sz line, a sz line je širina slike. Znači koliko elemenata imam u jednom redku, znači y puta toliko elemenata preskoči i doda još x elemenata da bismo se pomaknuli na odgovarajuću poziciju. A što radi operator dereferenciranja? Pa on kaže, ok, ajmo najprije provjeriti jesmo li još uvijek unutar raspona slike. Znači, is within. Zamislite da Ovaj ovdje razred ima i takvu metodu koja zna koliko je slika bila široka, koliko je slika bila visoka i na temelju toga onda može provjeriti da li ovaj pokazivač i dalje pokazuje na a, neki slikovni element ili smo izletili van izvan ove slike. I ako je sa assertom sve u redu, onda dereferenciramo ovaj izvorni pointer znači koji imamo ovdje i vraćamo vrijednost slikovnog elementa. E sad, zašto je ovo zgodno? A ovo je zgodno iz razloga što ove asertove možemo prilikom kompiliranja uključiti ili isključiti. A ako ih isključimo, kompiler će sav programski kod koji je pod asertovima doslovno kao da ga nema, dakle neće generirati strojni kod uopće ako uključimo asertove, onda možemo razmišljati kao da smo dobili debug verziju našeg programa. Da, izvođenje tog programa će tada biti sporije, zato što ovi asertovi se izvode, pozivih metoda se izvode, ali to možemo iskoristiti da bismo provjerili da nam aplikacija korektno radi. Kad radimo release verziju naše aplikacije, isključimo asertove i ovaj programski kod tada više neće rezultirati nikakvim strojnim kodom i mi ćemo zapravo dobiti vrlo učinkovitu aplikaciju. Evo, to je, recimo, jedan od primjera koji je dosta zgodan za uh, oblikovni obrazac proksi. E sad, ovo smo već iskomentirali, pa neću ponavljati. Znači, vratit ću se samo natrag na strukturni diagram. Imamo klijenta, klijent želi raditi sa subjektima i sa njima komunicira kroz ovo abstraktno sučelje, nad njima želi pozvati odgovarajuće operacije. Postoje stvarni subjekti, znači to su objekti koji nude konkretne nama zanimljive, subjek, klijentu zanimljive uh, operacije i a, ti stvarni subjekti nasljeđuju ovaj razred ili, ako je to sučelje, implementiraju sučelje subjekt. Zamjenski objekti također su razredi koji nasljeđuju ili implementiraju, ovisno što je ovo, a, razred ili sučelje subjekt i imaju, sad reći ću ovako, konceptualnu referencu na stvarnog subjekta. Ovisno o tome kakav je proksi da li je udaljeni, da li je virtualni, da li je sigurnosni, keširajući, sinkronizacijski i podstrukturni, proksi možda u nekom trenutku uopće niti nema još referencu, inicijaliziranu referencu na stvarnog subjekta. Recimo, to će biti slučaj sa virtualnim proksima. Znači, njih ćemo jeftino stvarati, a oni će onda krenuti u stvaranje stvarnih subjekata tek kada klijent nad njima pozove izvođenje odgovarajuće operacije. Ok, koji su sudionici? Dakle, subjekt, proksi i stvarni subjekt. Uh, u ovom primjeru sa slikama i pointerima, znači iz slajdova, subjekt bi bio image base, proksi bi bio image proksi, stvarni subjekt bi bio image. Subjekt nudi zajedničko sučelje koje će implementirati i proksi i konkretni subjekti. Proksi čuva referencu na ciljni subjekt. Uh, ok ili zajednički bazni razred ovo sad shvatiti sa, sa ogradom ne, ne može čuvat referencu na razred, može, može naslijediti eventualno taj razred, pa u konceptualnom smislu čuva referencu, što smo pokazali recimo kod onog generatora Fibonaccijevih brojeva, nasljeđuje sučelje subjekta kako bi se omogućila transparentnost Znači, želimo da subjekt sa proksima, da klijent sa proksima radi kao da su subjekti i zbog toga nasljeđuje sučelje subjekta. I dodatno onda radi nekakvu nama zanimljivu funkcionalnost. Znači kontrolira pristup stvarnom subjektu, može biti odgovoran za stvaranje i brisanje tog proksija. Znači to sad ovisi o vrsti proksija. Tu ovisi o tome koja je konkretno namjena proksija o kojem pričamo. I onda imamo stvarni subjekt, znači to je razred koji implementira ili nasljeđuje ovog stvarnog subjekta i on generalno ne zna za proksi koji ga predstavlja. Dakle, njega se to ne tiče. On je proksiran, ali on te čitave priče nije svjestan. Koja je suradnja? Pa proksi kontrolira pristup stvarnom subjektu, temu prosljeđuje pozive. Znači, primijetite ovdje opet, delegiraju se pozivi metoda. E sad, dodatna razina indirekcije koju ovdje imamo, pa može donijeti neke konkretne koristi. Evo ih pobrojanih ovdje. Prva stvar, transparentan rad s objektima u različitom adresnom prostoru. Znači, naš klijent uopće ne mora biti svjestan da metode koje poziva se zapravo u konačnici izvode na nekom drugom računalu. Proxy tu čitavu komunikacijsku složenost, pristup mreži, serializaciju podataka, deserializaciju odgovora može sakriti od klijenta. Omogućeno je odgođeno kreiranje objekata, a ovo zapravo uključuje i onaj koncept kopiranja uslijed mijenjanja, dakle, to je bio onaj copy on write. Znači, radim jeftine kopije uh, zamjenskih objekata, a tek kad je potrebno, znači, kad se... Kad se Zahtjeva nekakva promjena stvarnog sadržaja onda pokrećem ono odgođeno e, kopiranje jer sad ga stvarno moram iskopirati da bih mogao promijeniti to, a ne utjecati na ostale e, objekte, zamjenske objekte koji pokazuju na, na isti na prethodno isti sadržaj. E, zatim, izvođenje, odnosno izvršavanje različitih administrativnih zadataka prije ili poslije pristupa objektu. E sad, pazite, za razliku od dekoratora, ovi zadaci nemaju veze sa osnovnom odgovornošću komponente. Znači, to je, to je bitno za naglasiti ovdje. I konačno, recimo, još jedna zgodna korist je transparentni pristup pod strukturama kao samostalnim objektima. Dakle, imamo matricu i možemo imati podstrukturni proksi koji gleda pod matricu. Dakle, sjetite se kako se recimo računaju, a, kako li se zovu, determinante. Znači, da biste izračunali determinantu neke matrice, šećete se po nekom redku ili stupcu i mijenjate ono plus minus predznake i iti element množite sa determinantom pod matrice koju dobijete kad izbacite iti redak i iti stupac pa umjesto da kopirate uh, taj kompletan sadržaj u novu matricu, što nema smisla, mogli bismo stvoriti novu matricu koja je podstrukturni proksi, znači koja je zamjenski objekt koji gleda isti sadržaj, znači one originalne matrice, i samo manipulira sa indeksima redaka i stupaca. Uh, koje su posljedice ovakve priče, odnosno primjene oblikovnog obrazca proksi? pa možemo očekivati da ćemo dobiti bolju preraspodjelu odgovornosti u sustavu ortogonalnost. Recimo, trebamo li logiranje, trebamo li sinkronizacijske usluge kod pristupa objektu koji nije više dretveno siguran, trebamo li um, odgođeno stvaranje, trebamo li kopiranje uslijed mijenjanja itd. itd. Primijetite, to su stvari koje ne implementiramo u stvarnom subjektu. Znači, to su nekakve dodatne mogućnosti i te dodatne mogućnosti implementiramo kroz nezavisne proksije. Za svaku takvu novu dodatnu mogućnost radimo novi zamjenski objekt, čija je upravo to zadaća. I time postižemo bolju ortogonalnost našeg sustava. Mana, Znači, pazite, ovo je sad prednost, ali svaka prednost obično donese sa sobom i neku cijenu koju moramo platiti. Veća je složenost programa, Umjesto jednog objekta sad imamo barem dva, znači imamo originalni objekt, imamo zamjenski objekt. Budući da idemo kroz jednu razinu indirekcije, dogodit će se spori pristup, znači radimo više strojnih instrukcija po svakom pozivu metode nego što bi to bio slučaj da komuniciramo izravno sa onim stvarnim subjektom. Ali opet, naravno, uh, uporaba ovog oblikovnog obrazca, kao što smo do sada komentirali, može ponuditi i vrlo velike benefite zbog čega taj oblikovni obrazac često i koristimo. Uh, ajmo se osvrnuti ukratko kratko na implementacijske detalje. Kod pametnih pokazivača ključna je mogućnost nadomještanja operatora. I zbog toga takav jedan primjer, recimo u programskom jeziku Java, ne možemo napraviti. Uh, u C++u možemo riješiti dereferenciranje pokazivača, tako da nad razredom nadjačamo takav operator. I operatore pristupa članovima struktura i tako dalje. Znači, moramo imati te mogućnosti, ako imamo te mogućnosti, onda transparentno možemo pokazivače zamijeniti sa, pod navodnicima, pametnim pokazivačima, koji su zapravo primjerci, primjerci razreda, koji su nadomjesni, nadomjesni objekti. E sad, idealno bi bilo, što je opet u suprotnosti sa ovom ovdje slikom, pazite, proksi ima, kaže, referencu na stvarnog subjekta, pa ovo nekako upućuje na to da ga pozna po stvarnom tipu. I to će često biti slučaj kod virtualnih proksija, jer virtualni proksi mora znat stvorit ovaj teški subjekt, a da bi ga mogao stvorit mora znat kojeg je tipa, znači on ga ono intimno mora poznavat da bi ga mogao stvoriti. Međutim, u nekim općenitim situacijama ova veza bi zapravo trebala ići prema gore. Znači, proksi bi trebao imati referencu na abstraktnog subjekta, tako da može proksirati različite stvarne subjekte. Ok, uh, tu smo negdje bili. Uh, tako je. Znači, proksi stvarnom subjektu pristupa preko što abstraktnih sučelja. A ako se radi o virtualnom proxiju, on obično pozna konkretni tip jer njegov primjerak jel da mora stvoriti. Najtransparentnije rješenje bi bilo dakle da proksi nasljeđuje subjekt, to nije baš uvijek praktično izvedivo zbog cijene polimorfnog poziva, ali nekad nas to ne smeta. Pa ajmo se zadržati na razini ovog samog. Osnovnog oblika oblikovnog obrasca. Koliki je značaj te cijene koju moramo platiti, a koji obično ovisi o programskom jeziku. Znači, jesmo li u C++u ili smo u Javi, ili smo u nekakvom skriptnom programskom jeziku koji i ovaki onak sa performansama, jel da, skript nije programski jezik, pa staćemo na tom mjestu. Uh, Referenca na ciljni subjekt može biti različito izvedena, i to sam isto bio komentirao, znači to može biti tipski korektan pokazivač, ali to može biti nešto abstraktno, tipa string koji je oblika host port, ime datoteke uh, i slično. Uh, u nekim programskim jezicima uh, udaljeno proksiranje izravno je podržano već samim standardom programskog jezika pa tako recimo u javi za ove stvari imamo java rmi paket sa nizom pod paketa koji omogućavaju upravo takve stvari ok Uh, idemo rekapitulirati završiti ovu temu koje su primjene i koji su srodni obrasci znači od primjena virtualni proksi često je korišteno u aplikacijama za obradu dokumenata pokazali smo znači za, za kasno ljeno, odgođeno stvaranje objekata znači stvaram ih te kad su stvarno potrebni i tad plaćam cijenu uh, udaljeni proksi standardni su elementi različitih uh, različitih specifikacija i programskih jezika pametni pokazivači danas su zastupljeni u nekim programskim jezicima, u nekim bibliotekama, bilo kroz standardni programski jezik već u novim inačicama C++, bilo kroz dodatne biblioteke, da, Boost, dobro sam se sjetio tamo kad smo razmišljali o njoj, kroz scoped pointere i shared pointere, dvije vrste pametnih pokazivača, koji automatski uništavaju objekte na koje pokazuju i sad ovisno o tome samo je li scoped ili je shared uh, u različitim trenucima, jel? ali nećemo dalje sad širiti diskusiju na tu temu ovdje. Sigurnosni proksi je korišten u biblioteci uh, TCP wrappers. Podstrukturni proksi korišten je u biblioteci UBLAS, koja je dio Boosta za pristup dijelovima matrica i vektora, recimo matrix row i sl. Uh, od srodnih obrazaca Treba spomenuti oblikovni obrazac adapter, međutim primijetite kod njega je namjera bila predstaviti subjekta pod različitim sučeljem. Znači tamo nam je problem bio što klijent želi raditi sa subjektom ali kroz sučelje koje subjekt ne implementira. I onda smo napravili prilagodnik, dakle objekt koji je mogao biti razredni ili je mogao biti objektni, koji je pomirio taj, taj, to neslaganje. Kod proksija ideja je da klijent radi kroz apstraktno sučelje kako sa stvarnim, subjektima, tako i sa zamjenskim objektima. Znači, tu se, tu se ne događa promjena sučelja. Dekorator, posebice u onoj implementaciji koju smo spomenuli, gdje bi proksi mogao imati referencu, sjećate se ono gore, prema abstraktnom subjektu, pa to zapravo onda vrlo sliči uh, samom dekoratoru. Znači, dekorator je strukturno vrlo sličan toj osnovnoj verziji proksija, međutim razlikuju se u namjeri. Znači, proksi rješava jedan skup problema, dekorator konceptualno rješava drugi skup problema. Eto, toliko od mene za oblikovni obrazac, zamjenski objekt.